Broj lutalica iz dana u dan sve je veći, kao i problemi koje nose sa sobom. Unatoč svim dosadašnjim inicijativama, o njima skrbi tek nekolicina volontera. Jer smo imali već naravno nekoliko kontakata, ali nismo uspjeli iznaći pravo rješenje za cjelokupnu županiju. No konačno rješenje, čini se, ipak se nazire. U ovih godinu i pol koliko ovu tematiku oštrimo, otprilike su se iskristalizirale dvije, odnosno tri inicijative. Dakle, najstarija je ova inicijativa grada Slavonskog Broda, koji ima izrađen tehničko-tehnološki projekat tu na naselju Vioš, kapaciteta 112 pasa, koji je sa nekakvih 40% ili će me evo zamjenica možda nadopuniti i izgrađen. Nabavili smo uređaje za učitavanje mikročipova pasa i komunalnim redarima omogućen pristup u upisnik kućnih ljubimaca. Komunalno redarstvo provode nadzore po prijavama. Također evo posljednje usvojena je odluka koja reguluje način postupanja sa životinjama. Za završetak radova preostalo je još 4,5 milijuna kuna ulaganja. Osim skloništa u Slavonskom Brodu, pojavila se i privatna inicijativa za izgradnju azila za životinje. Krenula inicijativa zapravo od strane općine Sibinj u razgovorima sa vlasnikom spomenute tvrtke. Došlo se na ideju izgradnje azila u privatnom aranžmanu, a na koji bi se zapravo uvezale sve jedinice lokalne samouprave na području naše županije, govorim o općinama i eventualno gradu Nova Gradiška, s obzirom da grad Slavonski Brod ima svoj azil. Za jedinice lokalne samouprave ističe riječ je o prihvatljivoj opciji. Osim što tako ne moraju ulagati iz svojega proračuna, dobit će kvalitetnu brigu i skrb o napuštenim životinjama. Treća inicijativa vezana je uz Novu Gradišku. Na koju god od varijanti piknuli, dakle imamo temeljni problem pravilnika koji regulira predmetnu problematiku, čiji se izlazak jako, jako dugo iščekuje, dakle svi to otprilike znaju. Izradili smo novi pravilnik, on je već sasvim pri završetku, uz kojo se očekuje davanje suglasnosti na sam pravilnik. Ja sam nadam da će biti objavljen u roku od mjesec dana. Prema njemu, ali i zakonskim odredbama, ističe, ne smije se zaboraviti na preventivne mjere. Da ne bi trebalo imati napuštene životinje, da je spremanje, odnosno smještanje životinje u sklonište za životinje nužno zlo, da životinje nemaju što tražiti u skloništu za životinje, jer to nisu uvjeti, to je samo prelazno razdoblje zbrinjavanja te životinje do pronalaska konačnoga, dakle, vlasnika, odnosno posjednika životinje koji će se skrbiti o toj životinji u skladu sa njezinim potrebama. Do pronalaska trajnog rješenja u Brodsko-posavskoj županiji teže bar onom privremenom, izgradnja azila koji će zadovoljiti trenutne potrebe i kapacitete.